Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u prvo ovo tjedno izdanje Ljeta u mreži. Pogledajte što smo sve pripremili za večeras. Provjerite kako zvuči Boja Nara i upoznajte bolje dvojac iza pjesme, Anu Cerovac i Danijela Juriševića. U našim javljanjima uživo i večeras vas vodimo u Zadar i Split. Murali kao ukras grada Siska. Odmah na početku emisije upoznat ću vas sa bračnim i glazbenim parom. To su Ana Cerovac i Danijel Jurišević. Danijel, moram ti zapamtiti prezime. Dobro, Dejan Šalić. I dodaj ga meni. I moram i tebi dodati. Iako negdje je, negdje nije. Ali Ana Cerovac Jurišević, lijepi vam pozdrav. Dobrodošli u Ljeto u mreži. Hvala vama na pozivu i dobro večer svim gledateljima. Stigli ste nam iz Rijeke malo da predstavimo vaš rad, vašu priču, pjesmu koja se vrti po radio postajama. Nedavno je za nju snimljeni spot, zove se Boja Nara. Malo kasnije čućemo i kako zvuči Boja Nara. No prije toga idemo vas malo bolje upoznati. Ono što ja znam je da ste u glazbi od djetinjstva, jedan i drugi. Da. Krenut ćemo, Ana, s tobom. Kada si se počela zanimati za glazbu? Pod malena. Samo što sam ono prvo pjevala u nekim dječjim zborovima, školskim i tako, a nekako intenzivnije u prvom srednjem kad sam ušla u putokaze. Onda je krenulo nekako to sve. A kako si ušla u putokaze? Pa oni imaju audiciju svake godine. Sad, evo, ne znam za ovo sad novije vrijeme, ali bila je audicija, puno nas se prijavilo, morali smo pjevati. Izabrana sam. Nekako su putokazi u rangu i zvjezdica i svih nekih drugih zborova koji su bezvremenski, koji da, će trajati. Koja su tvoje iskustva u putokazima? Koliko dugo si pjevala? Pa, cijelu srednju školu, znači 4 godine. I, pa lijepo iskustvo, onako obiteljski, prijateljski. Svi znaju pjevati, tako da je stvarno ugodno pjevati. Da. Lijepo, lijepo, kod neka obitelj. I tako su i ostali. Želiš reći da postoje zborovi u kojima ne znaju svi pjevati? Pa, postoje, nemam komentara. Pa ih stave one zadnje redove, a daju im one neke niske dionice. Isključene mikrofone. Po čemu su putokazi posebni? Evo, samo da te još to pitam. Pa posebni? Pa po svemu. I po stilu i po sad nekom novom načinu pjevanja. Uvijek nekako svaki period, svaka generacija putokaza je nosila neku drugačiju glazbu. Mm-hmm. Od mjuzikla, pa te nove zemlje, pa obrade starih pjesama Primorsko-goranske županije. Tako da mislim zbog toga da su onako posebniji od možda drugih zborova. Zborova. Ti da. Si pjevala u zborovima, ti si, Danijel, kao mladić, a pjevaš i dalje još u klapama. Tako je, da. Ja sam u biti krenuo pjevat u mini kantanti se zovu, to je dječji, malo biti stari, recimo, zbor, mm-hmm. zajednica Talijana, tamo su se održavale, znači, ti koncerti i sve, tako da tamo sam krenuo, a u klapama sam poslije nastavio i još uvijek kad treba, kada ne treba, pjevam i uživam u tome. Molim te, što znači kada ne treba, daj mi objasni. Pa kad ne treba nekom, a nađemo se. To te Kod znači. Recimo. Kod obi. Vas dvoje upoznali ste se prije 7 godina. Da. Prije 7 godina. Kako ste se odlučili, imate glazbeno obrazovanje od prije, a vi ste se upoznali u školi pjevanja. Da. Što škola pjevanja daje nekome tko je već u biti obrazovan u glazbenom smislu? Pa u biti u školi pjevanja u kojoj smo mi bili, mm-hmm. Bilo je jako puno tih, kako bi se reklo, stadija. Tako da tu je mogao doći neko ko uopće ne zna pjevat, da uči osnove, neke. Osnove, bazu i to. A bilo je oni koji su znali pjevat. Poput vas dvoje. Koji su biti došli nešto naučiti novo što nisu znali do tad, neke tehnike i disanja i... kako bi se reklo, pjevanja na masku tu što ima, tako da se... Dobro, znamo ne... to, Lolo, rezonantna kutija. Točno to. Dobro, što je ono, vi ste se tamo spojili, zato nam je ta glazbena škola jako interesantna. Pričat ćemo malo kasnije i ispričat ćemo u biti ljubavnu priču, neke detalje koje još ne znamo, obzirom da u medijima vas se uvijek u biti
lijepo prikazuje kao da. Bračni par. Po što ste konkretno došli? Evo, po što ste ti, Ana, došla u školu pjevanja? Po mene. Po Daniela. Upoznat sam budućeg muža. Šta sam došla? Pa ne znam, isto to, naučiti neku tehniku pjevanja. Nisam išla u muzičku ni ništa, tako da u biti nekako sam samouka i htjela sam nešto možda dodatno naučiti. Ovo je vrlo interesantno, sad ne znam jesi li to rekla u šali ili ne. Inače, žene kad hoće nekoga upoznati ili muškarci, onda idu u školu plesa ili na planinarenje ili nešto. Ja sam htjela nekog ko zna pjevat. Pa ono, idem u školu pjevanja. Kako je prošlo cijeli taj proces u školi pjevanja? Vas dvoje ste se u biti upoznali i tu je navodno kumovao i sam mentor. Tražili ste, tko je tražio drugog partnera za otpjevati duet? U biti Ana je zatražila duet, pošto u toj školi je bilo svako toliko neki koncertić, recimo. Mm-hmm. Svaki mjesec? Svaki mjesec dana, da. Po predstavljanje ko je napredovao, da li se nešto nauči, pa si mogu birati pjesmu, otpjevati je pred drugim. Da, vježbali su cijeli mjesec, pa disanje, pa ovako ćeš tu ovo, tu ono. I ona je zatražila, znači, da se duet neki napravi, da li ima možda mentor koga od svojih, naravno, s kim bi mogla otpjevati. I da zna pjevati. I da zna. Da, to je... Dobro, ne znam zašto je mene. Nastavit ćemo naravno naše druženje. Sada smo malo vas bolje upoznali i vašu glazbenu karijeru, vaše početke i sam početak kako ste se upoznali. Nastavit ćemo priču, ali prije toga idemo do Zadra, do kolege Damira. Damire, nalaziš se u Arheološkom muzeju. Otvorenje izložbe vrlo, vrlo atraktivnog naziva U temeljima grada, a sama priča je naravno i više nego atraktivna. Sve detalje znaš ti. Lijepi ti pozdrav. Veliki pozdrav i vama u studiju, veliki pozdrav iz Zadra. Da, nalazimo se u Arheološkom muzeju u Zadru, gdje bi za nekih 30 minuta trebala se otvoriti jedna posebna izložba. O izložbi ćemo nešto kasnije, a sada ćemo se osvrnuti općenito na Arheološki muzej u Zadru, koji je poseban po cijeloj svojoj priči na sva tri kata, na sve tri etaže. Što će nam reći o muzeju? Reći će naša večerašnja prva gošća, Marina Brkić iz Arheološkog muzeja u Zadru. Dobro večer, dobrodošli u emisiju Ljeto mreže. Dobra večer vama i dobra večer svim vašim gledateljima. Na samom početku otkrit ćemo naslov večerašnje izložbe. O kakvoj izložbi je riječ? Pa evo, večeras se u Arheološkom muzeju otvara izložba U temeljima grada iz arheoloških slojeva Liburnskog Zadra. Riječ je o izložbi čije su autorice naše kustosice Natalija Čondić i Morana Vuković. Zapravo izložbom su željele prikazati Zadar u prvom tisućljeću prije naše ere i kako su zapravo živjeli zadarski Liburni. A kada govorimo o Arheološkom muzeju u Zadru, on je nezaobilazna stanica manje više svim turistima koji posjete Zadar. Kakva vam je ova turistička sezona, kakve su kretanje, tko sve dolazi u muzej? Pa evo, mi možemo reći da se evo i ove godine nastavlja trend rasta broja posjetitelja koji je zapravo započeo nakon otvorenja stalnog postava antike koji je otvoren u lipnju 2013. godine i od tada svake godine bilježimo rast broja posjetitelja, tako je i ove godine. Iznimno nam je drago zbog toga, ali ono što posebno želim istaknuti da nismo samo zadovoljni brojem posjeta, nego zadovoljstvom posjetitelja što pratimo na osnovu osvrta koje ostavljaju u našoj knjizi dojmova i na osvrta koje pišu na turistički poznatome portalu TripAdvisor gdje imamo izvrsne ocjene. Posjetitelji možemo reći zapravo da su iz cijeloga svijeta, pa evo imamo ih i iz Brazila, Japana, Južne Koreje, SAD-a, međutim možemo reći kako ipak prednjače posjetitelji iz europskih zemalja, posebice Njemačke, Austrije, Francuske, sad u drugoj polovici srpnja i u kolovozu veliki broj talijanskih gostiju, ima i Poljaka i Slovenaca. Muzej po sebi sam zanimljiv što se postava tiče stalnog postava. S vremena na vrijeme organiziraju se izložbe. Koje su izložbe obilježile godinu iza nas? Pa evo, mi možemo reći kako svake godine uz naša tri stalna postava nudimo dodatne sadržaje posjetiteljima. Trenutno se u muzeju mogu razgledati, dakle, privremena izložba Forum na Ronitanum, to je gostujuća izložba Arheološkog muzeja na Rona, zatim ova izložba U temeljima grada koja se otvara večeras. U planu
su u kolovozu također neki dodatni sadržaji. Od 11. kolovoza krenut će ovdje jedna multimedijalna izložba koja je realizirana u suradnji sa našim svjetlosnim umjetnicima Gordanom i Zorislavom Šojatom, koji već tradicionalno u Crkvi Svetoga Donata organiziraju izložbu Starohrvatska baština, koja je zaista pobudila veliki interes i domaćih i stranih posjetitelja. Pa evo, ove godine po prvi puta takvo nešto organizirat ćemo i u Arheološkom muzeju. Time ćemo i produžiti radno vrijeme muzeja, pa će evo ove godine muzej po prvi puta biti otvoren do 24 sata svakoga dana. Veselo i za nas, dosta i djece u muzeju. A muzej nije samo namijenjen odraslima, edukacijskim programima namijenjen i djeci. Je, svakako mi tome pridajemo izuzetno veliku važnost. Pa evo, ove godine smo po prvi puta baš tijekom turističke sezone organizirali i radionice sa didaktičkim igračkama, Igrom do znanja, koje se održavaju dakle jedan puta tjednom svake srijede u Arheološkom muzeju. Organizirane su dakle za naše najmlađe posjetitelje, tako da dok roditelji malo ozbiljnije razgledavaju naš muzej, oni uživaju dakle kroz igru, a ujedno uče o našem gradu, o našim spomenicima i izazov je zaista za njih zanimljiv. Da. Hvala vam puno na vašem vremenu. Evo, čuli ste osnove o Arheološkom muzeju u Zadru. Mnogo je razloga za posjetiti ga, tisuće i tisuće razloga ga je za posjetiti, što godina, a što eksponata koje ovdje stvarno možete vidjeti. Tu su Liburni, tu je prapovijest, tu je antika i još mnogo toga. Ako ste u Zadru, svakako navratite, a mi se javljamo za nekih sat vremena kada ćemo vam predstaviti aktualnu izložbu koja se otvara večeras. Hvala lijepa, Damire. Mislim da je ova izložba definitivno destinacija i za moje goste, pogotovo za Danijela. Danijel, ti si nekako povezan s arheologijom, preko koga? Ja nisam, sestra je jako, ona je završila, sad ću nešto fulat sigurno, ona je išla na 100 tih i u Italiji je uglavnom završila te fakseve, doktorat, magiste, šta god. Tako da je ona 100%, ne bi se čudio da ima prste malo i u ovome. Dobro. Moraš znati sve da te sestra ne bi špotala kasnije. Aha. Kako nisi znao reći? Dobro, nama je sada trenutno u centru pjesma Boja Nara, odnosno, da, dobro sam rekla, mislila sam da su boje u pitanju. Zašto Boja Nara? Naziv je prekrasan, pjesma odmah ulazi u uho. Tko je radio na pjesmi? Malo ćemo kasnije pričati o onom razdoblju benda, ali ovo je nekako opet stepenica nova u vašem životu. Je. Malo drugačija. Da. Drugačija, da. Sve je novo, osvježavajuće i svježe za nas, jer malo puno drugačije od onog što smo prije radili. I nova ekipa s kojom radimo. Da. Skroz novi ljudi. Znači, pjesmu su napisali Ines Prave, Rana Kunštek, Ivo Popeskić je aranžman napravio i eto, to je ta. Kako je došlo do suradnje? U biti pjevali smo na jednom festivalu, našem poznatom, i tamo smo u biti upoznali Arijanu i Ines. I onda je neko krenulo, ćemo se naći, ćemo se vidjeti. Da, jer smo znali za njih prije, jer su dosta i poznate autorice, tako da mi smo i tako je lagano krenulo. Kava, i eto pjesma. Koliko dugo već pjevate konstantno zajedno? Koliko vam je trebalo od onog dueta, koliko vam je trebalo od Erosa Ramazzottija i Tina Turner da dođete do toga da se već ne morate ni komunicirati, nego samo da se pogledate i da točno znate tko što želi u pjesmi? Prvi album, da. Kad smo ta škola pjevanja imala taj završni koncert i smo osvojili nagradu snimanja albuma. Da. I onda krenulo je to snimanje albuma. Na albumu je bilo neki desetak pjesama, neke su bile dueti, neke samostalno. I u biti to, 2012. je izašao i onda. I od onda ste tandem nerazdvojeni. Vaši glasovi, kako kažu oni koji znaju malo bolje o glazbi, kažu da vaši glasovi se stvarno nadopunjuju, da si pašu jako, da si odgovaraju. Pa to nam svi kažu, da. I nama se čini isto tako. Gdje je spot sniman prije nego što ga sad pogledamo, da malo damo neke informacije? U Rijeci. Okolica, Rijeke, Rijeka, da. Na našem neboderu. Da, na neboderu naše zgrade. On je završni, taj dio na krovu je na našem neboderu. Da se u biti vidi Rijeka. Rijeka. Pjesma je lijepa, ljubavna. Je. Što za vas predstavlja sama pjesma? Pa ovako, univerzalno je ljubavna pjesma.
za nas je to i čak prva pjesma, recimo, koja, iako nije prva, imali smo cijeli album prije toga, ali ova je prva onako baš posebna, recimo. A, ali vi radite i na svojim pjesmama? Pa to je bilo na prvom albumu. Da. To smo nešto i mi radili, a sad ćemo vidjeti dalje kako će ići, šta. Dalje ćemo u svakom slučaju nastaviti raditi sa Ines, Ines i Arijanom, no možda nešto i naše upadne negdje. Dobro, spominjemo puno i Ines i Arijanu, pa onda je vrijeme da pogledamo i spot za pjesmu Bojanara. Počinje tako, dahom na koži neprimjetno, tajno, skoro sasvim slučajno, tajno, skoro sasvim nečujno. Uvijek započinje tako, svud oko tebe moje ruke nježno, kao pero lagano, nježno, kao oblak mekano. Ljubav u nama sama. Poput sunca, poput žara, snena u snama. Poput snova, bojana. Nadam se da vam se svidjela, koliko naravno i nama, a kako zvuči Bojanara. Družimo se i dalje sa Anom i Danielom, ali tek nakon kratkog predaha.
Dobrodošli natrag, družimo se i dalje s našim večerašnjim gostima. To su Ana i Daniel. Upravo smo pogledali pjesmu Boja Nara. Spot je super, a moram vas pitati dvije stvari. Prvo, tko je redatelj? Drugo, koliko ste onih papirnatih aviončića ispucali? Da čujemo. Aviončići. Aviončića je bilo u kutiji negdje 50-ak. I naravno, svih 50 smo više puta ispucali, tako da je bilo dosta problema s time. Mislim da je najveći dio spota smo izgubili na to. Jer ono, bacimo 100 puta, ne uspije, sve se snima i onda kada jedan uspije, jesi snimio, a on čisti kameru i nešto. Gleda tako romantično, idealno, u biti iza toga stoji puno pogrešno. Dva topla dana. Redateljica je Kristina Barišić. I snimatelj kameraman, odnosno je Damir Jevtić. I dvoje su nas trpjeli dva dana. I aviončiće. I aviončiće. Aviončiće. Je li bilo aviončića po Rijeci? Mislim da je koji, možda čak i ostao. Ako nađete, molim vas, vratite. Vratite aviončića. Sama ideja, jeste li imali prste u samoj realizaciji spota? Jeste li nešto i sami sudjelovali autorski? Pa ne. Ne, većinom je to sve Kristina je ono poslušala pjesmu jedno, valjda 100 puta prije nego ono, da joj ideje dođu. Predložila nam štab i mi smo pristali i super nam je izgledalo. Tako da, i sretni smo. Koliko se ovi spotovi razlikuju? Već smo ranije spomenuli album Naša priča iz 2012. Rekli ste da ste stil promijenili, da je ova pjesma nešto u novom pravcu. Kako je onda to bilo prije? Prije ste se zvali DNA, odnosno Daniel i Ana. Kako je to prije bilo i kako je to prije zvučalo? Ovako, bilo je puno žešće prije. Išli smo u nekom smjeru malo žešće kroka, recimo. Tako da, to smo izveli, bilo je super nama to, ali sad smo odlučili ipak ići malo drugim smjerom i malo više niz dlaku svim slušateljima, što se i na kraju dobro ispalo jer se sviđa i nama i drugima i eto. Da, pjesma se sluša na radio postajama i Kvarner i Istra, ali ja bih rekla na nacionalnoj razini, ne samo kod vas. Još sam htjela pitati jednu stvar. Publika koja je znala DNA, koja je slušala i voljela album Naša priča, kako su oni reagirali na vas, na vaš novi stil? Pa u biti njima se i sviđa, jer nije toliko daleko, ipak ima neki Brit rock, Brit pop, neki isto džir sa ovim dosta bubnjeva i svega. I tako gitara. Da, slično je, ali nije toliko baš zagriženi rockeri i metalci. Tako da, okej. Okay. Dobro, ovo je onda, ajmo reći, za šire. Točno da, tako. Da. Dobro. Pričat ćemo i dalje, družit ćemo se s vama, ali sada vas vodim, a i naše gledatelje i gledateljice, slikom i tonom do naše Antonije u Split. U Splitu su u tijeku splitski ljetni koluri, a večerašnja večer posvećena je Mili krajini. Više o svemu reći će nam naravno naša Antonija. Lijepi ti pozdrav! Lijep pozdrav ni na tebi i svim našim gledateljima. Mi se nalazimo na Splitskoj rivi gdje se u sklopu manifestacije Splitski litnji koluri održava večer posvećena Mili krajini, hrvatskom guslaru i jedinom i posljednjem čuvaru hrvatske narodne epike. Večeras je ovdje jako zanimljivo. Na pozornici iza naših leđa izreda će se različiti glazbeno-scenski nastupi, a više o tome popričat ćemo s voditeljicom gradskih manifestacija Turističke zajednice grada Splita, gospođom Aidom Jukić. Dobar vam večer. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Gospođo Aida, evo iza naših leđa već je započeo program u 20 sati i 30 minuta. Tko je sada na pozornici i što nas večeras još očekuje? Pa ovo konkretno sad što čujemo, to je inače službena klapa, odnosno muška klapa Sveti Mihovil, koja je pod Ministarstvom unutarnjih poslova. A inače, kao što ste sami rekli na samom početku programa, s obzirom da je gospodin Mile Krajina realno priznat od književnog kruga kao jedini živući njegovatelj hrvatske epike, ono što je gospodin Krajina uspio napraviti u kulturološko-turističkom smislu za cijelu Hrvatsku i za grad Split, s obzirom da je vukao nekako porijeklo odavde, međutim zgodno evo napomenuti da je on nekako prije nego što je startao
i kao inženjer kemije bio ujedno policajac i zbog toga smo večeras imali goste koji su iz njegovog najbližeg miljeja. Inače, cijeli program večeras je koncipiran na način, inače koncert se zove Split u srcu Zagore, ali smo izdvojili dio koji kaže slatki kolač u stazama djetinjstva. Jako malo ljudi, vjerujem, pogotovo možda u sjevernom dijelu Hrvatske, će se možda moći sjetiti što je to slatki kolač, ali je raritetan s obzirom da je to bio onaj nekakav kolač koji su nostalgično nekakvi naši dućani i bake imali na konopu, a gospodin Krajina je ipak živući gospodin iz 1922. godine koji je na takvom nekakvom dijelu bio i othranjen. Obožavao je Hrvatsku. I sve ovo što je večeras u ovom programu je vezano na etnologiju kulturnog izričaja i kulturne baštine Republike Hrvatske. Dakle, program će se odvijati u nekakvom roku od 2,5 sata. Sadržajan je na način da paralelno radimo promociju filma gospodina Petra Malbaše, koji je inače poznati snimatelj, koji je radio program od prošle godine s kojim će se grad Split ujedno pokušati kandidirati upravo u štovatelje hrvatske epike, gdje ćemo večeras kroz našu binu proći i mažoretkinje grada Splita, koje su opet autohtono obučene u narodne nošnje iz tog doba, mušku klapu Sinj, mušku klapu Sveti Mihovil, kulturno-umjetničko društvo Brodosplit. Međutim, interesantno je napomenuti jednog gospodina koji je raritetan za Hrvatsku, s obzirom da gospodin svira ni više ni manje nego 40 tradicijskih glazbenih instrumenata sa područja Republike Hrvatske, večeras će na ih kao samostalan umjetnik predstaviti negdje oko 20. To je gospodin Oliver Rogošić i on dolazi kao točka na i ovom programu. Pa tako je, gospodin Rogošić i Klapa Sinj, koja je apsolutno ljubimac po tom pitanju sa velikim pedigreom uopće u svom postojanju, pogotovo u suradnji sa gospodinom Krajinom, ali ovo što smo naglasili, gospodin Rogošić je utoliko interesantan gdje mi imamo obvezu da njegujemo kulturnu baštinu naše domovine i kad imate takvog jednog čovjeka koji može u datom momentu različite instrumente iz različitog dijela Hrvatske predstaviti, a da ujedno svira glazbu koja nije karakteristična za taj instrument, onda mislimo nekako da je to unikum i da je to raritetno. Gospođo Jukić, hvala vam lijepo, ali samo za ovaj put, jer vraćamo se uskoro opet ovdje, a pričat ćemo o ovoj cijeloj manifestaciji koja traje 3 mjeseca i koliko ono izvođača u gošću? Ovu godinu negdje oko 1600 izvođača i 97 koncerata. Svakako, dragi gledatelji, budite nešto kasnije uz naš program. Kao što ste čuli, Splitski litnji koluri ugostit će preko 1600 izvođača na ovoj ljetnoj pozornici ovdje na Splitskoj rivi. Večera se odvija program posvećen Mili Krajini. Hvala lijepa, Antonija. Sada si nam ujedno dala lijepu pozornicu za ostatak naših javljanja uživo iz Splita. Mi se nekako bližimo kraju našeg druženja. Ne. Jel da? Morate nam doći lijepo ponovno. Lijepo nam. Jel da? Dragovolje. Već sam rekla ranije da ćemo malo pričati o tome kako ste se vi upoznali. A postoji stvarno jedna lijepa priča i oko samih zaruka i oko medenih mjeseca. Primjećujem da volite putovati. Ja da, on ne. I onda ga ja natjeram. Kao, molim te, idemo negdje. I onda mora. Ali ne bi, da ne mora, ne bi išao nigdje. Pa dobro, ali eto, mislim, Daniel, gdje bi zaprosio Anu da nisi otputovao u Veneciju ili tako? U Veneciju, ja, to sam opet morao, ne žalim. ne, samo u Veneciju, to je bilo zacrtano i uvijek je pričalo o tome kako želi filmske zaruke i to. I to je to. Čekaj malo, pa nije to je to. Daj nam malo detalja. Je li to bila neka gondolica u pitanju? Je. Na gondoli ispod takozvanog Ponte dei Sospiri, gdje idu svi parovi, gondola stane. Ja sam rekao, pričao sam na talijanski sa gondolijerom i rekao, samo stani ispod, trebam ju zaprositi. A on meni stalno, a znam da malo razumije talijanski, i on meni stalno, ša tu, a? Češ je zaprositi? Tako, ono, skužit će. Skužit će, da. Uglavnom nije skužila. Nisam skužila. Kad sam kleknuo. Nego te kad je kleknuo i kad smo skoro pali iz gondole. Zašto ste pali? Skoro? Zato jer je on kleknuo i ja sam i počela se ljuljati. Ovaj se počeo gondoljer derat. Kao, smirite se, smirite. Tako da je skoro bilo ono i prsten i sve u Veneciji. Ali bilo je lijepo. Bilo je lijepo. Dobro, vi ste se nedavno vratili iz godišnjeg odmora. Bili ste u Austriji. Yes.
Što to znači? To znači da ekipa koja živi uz more, odnosno na moru, onda bježi u planine? Pa malo da, ponekad. Mislim, meni je prošlo ljeto, sam prvi put bila tako u nekim planinama preko mm-hmm. ljeta i stvarno je ljepše jer je hladnije. Ovdje na moru je 40 stupnjeva, gore je na večer 7, ono, dekica i baš je lijepo. Tako da ove godine smo ponovili to isto. A gdje ste točno bili? Bili smo na skijalištu, inače to elitno skijalište Kačberg se zove. Mm-hmm. I tamo idemo skijat svake godine i volimo i po ljeti, kako se vidi, otići jer je jako lijepo i ima za šetati. Sve te, ima čak i bazena tamo, tako da možemo ići na bazen. Toplo je dovoljno preko dana, a i sve su oko kravice, ovčice, ono, seoski život. To je idila. Ali rekli ste mi prije emisije da ste posjetili rudnik soli. Da. Vrlo interesantno. Nešto da tamo recite malo više čisto za informaciju. Pa išli smo posjetiti. Evo, da ja nisam htjela, ne bi išli u taj Hallstatt jer Daniel se ne bi micao iz kućice u Kačbergu. Ali htjela sam posjetiti taj mali gradić u Austriji kao romantični grad. I tamo je taj rudnik soli njihov najpoznatiji. I lijepo je bilo 2 sata onako u tim... Dobro, što imaš raditi 2 sata u rudniku? Pa ima puno toga, ima... Da, spuštali smo se dosta duboko u zemlju. Da, spuštanje, pa fora je to spuštanje iz neke drvene grede koje su stavili, mm-hmm. pa se tamo spušta po tome. I na kraju imaju te neke projekcije po tim kamenima, svemu. I na kraju te najstarije neke stepenice, škale koje su u biti na napravili svijetu. Na svijetu. Tako da, su tamo nađene. Su tamo nađene rudni, u tom rudniku soli. Nije moja sestra našla. Koja je sljedeća neka destinacija? Evo koju bi recimo Daniel mogao onda inicirati. Na primjer. Gdje bi Daniel volio putovati? Jese, broj igric, ne. Amerika. Irska. Amerika. Irska. Može Irska. Dobro, sad kada vas slušam, zvučite kao pravi bračni par. Ne, idemo tamo. Idemo drugu temu. Kako zaista funkcionira brak? Da li ostavljate brak kao nešto privatno kada ste na glazbenoj sceni ili miješate sve? Pa mislim da miješamo. Dok pjevamo pa stalno... Mislim da je ista stvar u biti neko drugi ko bi pjevao, ko nije bračni par, isto tako možda se znaju neke forice i to, ali mm-hmm. mi možda malo više ono, osjećamo dok pjevamo i neke riječi kad izgovaramo pa se uvijek pogledamo, nasmiješimo i to, onda si znamo točno. Tako da, mislim, uvijek je znamo ko to će kad pogriješiti, to točno po pogledu, ono, sad će nešto biti. A kako možete pogriješiti? Ok, znam da jedno od vas dvoje ima tremu, nećemo reći tko. Ali, jel se događa da zaboravite tekst, da čujemo? Najviše. Joj, evo sad nemam tekst, što sam ti reći? Ne, ja jako često zaboravljam tekst, tako da to je veliki problem kod mene. Zato, ali hvala Bogu na, recimo, gažama, nekim i to. Papiri ispred. A kad im nešto ovako, koncertić ili nešto, onda je već malo problem, ali onda se pripremamo puno više, tako da... Okay. Dobro, neću sad ići dalje da ne otkrijem neke tajne tipa kako se, da još ne bi bilo, znaš ako neki pjevači imaju na ruci, na dlanu ispisano. A, znala je. Pa sljedeći put kad ćeš imat koncert, ja. To ti radiš? Da. Što stvarno, ispisuješ si tekst? Mm-hmm. Onako neka prva riječ koja će me podsjetiti kako da krenem. Dobro, ali čekaj, moraš nekako scenski izvesti, napraviti neki teatralni pokret da ljudi ne skuže. Ma ne skuži niko nikad. A stvarno, je li tako? Ne. Ne. Ukratko, dobro, sada smo stvarno otkrili. Sad sljedeći put kad vam dođem na koncert, kad idem ovreć, evo, Ana je opet nešto. Sad ćemo na nogu. Planovi za budućnost, kako želite završiti ovu godinu? Pa barem još jednom pjesmom. To sigurno. To sigurno, da. Ako nekako, ne i dvije. Nekako sad u zadnje vrijeme vidim da glazbenici kroz par godina, 2 godine se naprave nekoliko hitova i tek onda ide album. Da. Da, u biti single po single, jer sad je album dosta... Mislim, nije teško napraviti, nego toliko su već sve pjesme i izlizane, mm-hmm. ako mogu reći. Tako da, ako kažete do kraja godine ćemo sad napraviti album, šta ću izmisliti brzo, 10 pjesama koje neće biti tako kvalitetne. Ovako polako, bar smo sigurni da...
Dobro, onda ćemo polako, nećemo nikakav album najavljivati, nego ćemo sljedeći put, naravno, se vidimo ponovno kada nova pjesma izađe. Dogovoreno. Hvala vam što ste došli u naš ljetni studio. Hvala vam hvala što vama. Ste nas primili. Bilo nam je super. Možete vi još malo i ostati sa mnom. Glavnom puno sreće u daljem radu i sretan put nazad za Rijeku. Hvala. Hvala lijepa. Hvala. Poštovani gledatelji, ispratit ćemo Danijela i Anu s jednom prekrasnom pričom. Ovaj put radi se o festivalu, zamislite, Češnjaka u Benkovcu. Grad Benkovac u samom srcu Ravnih Kotara već godinama privlači brojne posjetitelje svojom bogatom turističkom ponudom. Sa tradicijom od rimskih vremena danas se može pohvaliti autohtonim gastrodelicijama i raznolikom ponudom kvalitetnih vina. U sklopu Benkovačkog ljeta mi smo posjetili i festival Češnjaka. Radi se o drugom festivalu izvornih glazbala Dalmacije. Znači o glazbalima koja su nažalost eto, polako padaju u zaborav i upravo ovakvim manifestacijama želimo ih spasiti od toga. Pored toga imamo i četvrti festival Češnjaka Zadarske županije, znači dobro poznati već tijekom godina i brendirani. Eto te dvije manifestacije spojili smo u jednu. Eto nadamo se večeras da će to stvarno biti dobitna kombinacija i da ćemo na taj način uspjeti u svom cilju, a to je revitalizacija i promocija autohtonih sorti te kulture, a isto tako i znači promocija na novo starih izvornih glazbala na koje su navikle naše bake i djedovi, eto mi ih pokušavamo spasiti od zaborava. Mi kad smo pohađali školu za povrćara preko Agronomskog fakulteta, smo se dogovorili da osnujemo neku udrugu, da probudimo to, taj češnjak, jer prije rata se na ovom području jako dobro živilo češnjaka i češnjak bio poznat kao brgutski luk. I to se s tim izgubilo i izgubila se i sama proizvodnja. I onda smo mi to pokušali obnoviti i motivirati i mlade ljude, ili stariji ljudi više ne mogu raditi, tako treba potaknuti mlade da se bavu s tim i da vide da je to isplativo biti. Svaki posao je isplativ, samo treba, da početak treba malo truda i rada. A sam festival kao festival je promocija i poticaj i prodaja i sve ostalo. Imamo više kudova i skupina iz cijele dinarske zone, od Imotskoga do Like. Tako da su nam i Ličani, oni će kasniti malo, od njima je put. A oni tradicionalno su vezani za ovaj dio Dalmacije jer su nekada oni sa konjima i zaprežnim kolima dolazili ovamo. Tako da mi ovdje smo naklonjeni, vidi se po kapama našim da imamo kao lička. Tako da ima neke sklonosti svakako. I oni su uvijek nama tu gosti i dolaze na sajmove 10. ovdje u mjesecu. Tako, uglavnom, ostali imamo gostiju iz cijele ove dinarske zone, što znači Zagore, imamo tu Promine, ima Kotara, Zadra. To su prekrasne stvari koje naravno se trebaju ne samo kulturološki, nego i turistički snažnije promovirati i afirmirati. Naravno govorimo o ojkanju, govorimo o njemom kolu, naravno govorimo i o kraftkoj pjesmi. Ovdje je i mediteranska prehrana, spominjem znači te vrijednosti koje se vežu uz ovaj kraj. Lipo je zabavno vidjeti starinski običaj, načine kako se prije izvodilo i pivalo živo, to je nešto predivno vidjeti, bar za mene sad. A nadam se za i ostale mlade to da se posjete kako je bilo prije i što je tradicija. Jel posjećujete svaku manifestaciju u sklopu Benkovača? Pa ne baš svaku, ali po prilike, ono, kako bi reka, ove stare običaje to da i festivali to i tako. Prvi put sam tu i super, lijepo mi se sviđa i sve je okej. Okay. Ovo mi je prvi put, jer tek sam počeo s ovim, jel? Tek sam počeo s proizvodnjom, pa za sad ide dobro. Kako ste se odlučili na sudjelovanje? Pa gledajte, imao sam prednost, gledajte, kad vam ponestane izazova u životu, počestite s nečim baviti, jel? A ja sam luk, proizvodnju češnjaka, preuzeo od svog oca, a on je od svog oca, tako da nam je to izgleda generacijski.
To je još pregrž događanja. Znači, imamo rock festival Alternativa, to je jedini festival takvog tipa u Zadarskoj županiji. Imamo prvi open air event festival na ulazu kod srednjovjekovnih mostova, na ulazu Benkova, to će stvarno biti spektakl. Znači, još ima nekakvih 20 događanja, bilo da se radi o predstavama kazališnim, bilo da se radi o večerima tradicijske glazbe, folklora i plesova, gastronomije, znači svega i svačega na našim web stranicama i na našim nositeljima promidžbe. Ima za svakoga po nešto, koga god zanima. Nakon ove prekrasne priče idemo još u ljepšu priču, uživo naravno, onu iz Splita. Naša Antonija ponovno će nam se javiti. Rekli smo da ćemo večeras, Antonija, sada malo više pričati i o samom programu. Koliko si ono rekla, 1500, 1600 izvođača ove godine? Tako je, Nina, 1600 izvođača upravo ovdje na Splitskoj rivi tokom 3 mjeseca ove manifestacije će se popeti i izvesti nešto prekrasno. Mi smo povećali naše društvo ovdje, a to su 2 rimska vojnika, ali i dalje sam u društvu gospođe Aide Jukić. Gospođa Aida, iza naših leđa na pozornici je kulturno-umjetničko društvo Brodosplit, a ovdje nešto bliže nama su rimski vojnici. Zapravo pokazuje koliko Split računa na nekakvu raznolikost i različiti bogati program. Tako je, znate što, kad imate sreću da živite u gradu koji je star 1700 godina, onda naprosto morate uzeti u obzir da imamo mogućnost da prezentiramo izuzetno bogatu tradiciju grada Splita, kroz koju je prošao niz različitih kultura i različitih momenata koji su nama ipak ostavili traga. S obzirom da mi smo grad antike koji leži na antičkim i iskopinama, naša gospoda iza leđa su naši čuvari, inače su legionari iz rimskog doba, a ovo što ste vi rekli je zgodno zbog toga jer cijeli program je koncipiran sad u druga dva dijela, dakle prva trećina programa je pomalo pri kraju, iduća 2,5 mjeseca ćemo ulaziti u nekakav, recimo, forte programa na način da ćemo velikim dijelom ugošćavati naše goste koji nam dolaze izvani. Program će biti koncipiran na način da ipak grad je dužan njegovati i mi jesmo multikulturalni grad. I imamo nekoliko zemalja koji nam dolaze, možda i kroz orkestre, Mađare, Ruse, dolaze nam recimo ljudi iz Japana. Sve će to imati mogućnost da pokaže svoj način kako oni žive i način što oni mogu predstaviti. Međutim, velika je vrijednost kad imate ujedno i goste koji su u gradu, koji osjete vlastiti materinji jezik i koji taj materinji jezik u jednom momentu nemaju šansu baš negdje čuti, a mi im pružimo apsolutno cijeli program. Dakle, program u idućih nekakvih 60-ak i nešto koncerata i dalje će biti tematski vezan za etnologiju Republike Hrvatske najvećim dijelom kroz kulturno-umjetnička društva i klape. Međutim, naši vikendi ostaju kao vikendi i fusiona, i popa, i roka, i ovo što sam naglasila, orkestara koji nam dolaze iz Mađarske za Rujan i orkestara iz Rusije. Ujedno, evo, imat ćemo i sreću da slavimo Dan Hrvatske ratne mornarice na našim binama. Proćemo negdje kroz dane rođendana Dina Dvornika, imat ćemo dane Dioklecijana u 2 navrata i svaku noć programe koji svaku večer će zabavljati naše ljude u intervalima od 20:30 do 23 sata. Kao novinarka, stvarno vas nekako poznajem kroz ove gradske manifestacije i znam kako preko vaših ruku prođe, ako nećemo reći 100% ovih stvari, ali sigurno jedno 90% stvari, koliko je to naporno i zapravo vjerujem da je čar upravo u tome što znate da će sve biti dobro kada prođe kroz vaše ruke. Dobro, ja možda to baš nisam sigurna da to ima veze, znate, sa pojedinačno nečijim rukama, ali činjenica je da morate naprosto osjetiti puls grada, morate se pomalo ponekad drznut da date program za koji niste 100% sigurni da on može biti prijemčiv za sve. Međutim, to naprosto i nije osnov naš. Naš osnov je da mi imamo njegovanje gradskih manifestacija kao jedan od glavnih naših zadataka, jer gradska manifestacija, to je kulturni događaj, vam je razlog zbog čega gost još uvijek želi provesti ovakvu jednu večer na ovako jednoj rivi. Dakle, manifestacije jesu poprilično opsežne, program se slaže na način da
pokuša zadovoljiti dobne skupine skoro pa sve. I ovo je program za koji ja rado kao iz profesionalnog segmenta, kažem, ipak mora zadovoljiti i građane grada Splita, bespredmetno naše goste, naše strance i općenito ljude koji se nalaze u Splitu, a nisu iz Splita. Grad koji ima 250.000 stanovnika, on mora dati program svim živućim ljudima. Ljudi moraju naprosto na ovim temperaturama izići vani i moraju imati razlog zbog čega će negdje poželjeti ponovno doći u ovaj isti grad. Dakle, to nam je čak i zadatak. Zapravo ništa drugo nam ne preostaje nego da pošaljete jednu divnu pozivnicu svima onima koji žive u Splitu i okolici i oni koji će tu boraviti, da posjete Split u večernjim satima kada će ovdje, došli smo, rekli ste, do otprilike polovice nekog programa i malo više nam ostaje, da dođu, uživaju u bogatom programu. Tako je, osobno i profesionalno bih željela da prvo građani Republike Hrvatske u jednom momentu, ako imaju vremena, mogućnosti ili ih nanosi put, stvarno se zadrže u našem gradu. Mislim da im ni slučajno ne može biti dosadno. Cijeli jedan tim ljudi se brine da se dobro zabavimo. Program je iznimno različit, raznolik i pomalo odašilja svaki put neku svoju poruku. I tim tragom bih htjela da nam budu gosti, da se zabave sa nama, a ja vjerujem nakon takvih nekakvih večeriju da ćemo se mi negdje u idućim godinama viđati ponovno kao ponovno i sumještani i ljudi koji rado žele posjetiti i Dalmaciju i Hrvatsku i Split. Gospođo Aida, hvala vam na ovom razgovoru, ugodnom društvu, vrijeme brzo prođe, a dragi gledatelji, pozvat ćemo vas još jednom kada ćemo se javiti ovdje sa Splitske rive. Hvala lijepo, Antonija. Veliki pozdrav tebi i tvojoj sugovornici. Mi ćemo se, poštovani gledatelji, kratko odmoriti uz reklame. Naravno, ne zaboravite da i večeras onaj zadnji dio emisije je rezerviran za naše druženje. Večeras na 0800 266 266 vas pitam noćno kupanje, da ili ne, da čujemo koliko je ono praktično, koliko je ono čarobno, ali vidimo se prvo nakon kratkog predaha. Dobrodošli natrag. Nadam se da uživate u našem večerašnjem druženju. Nekako imamo puno još tema za razgovor, pogotovo u našim javljanjima uživo s našom Antonijom. Idemo još jednom zato do Splita. Antonija, lijepi ti pozdrav. Pretpostavljam da si pripremila još jednog vrlo zanimljivog sugovornika za nas večeras. Upravo tako, Nina. Svaki put kad se javljamo negdje iz Splita, barem u ovim ljetnim mjesecima, iznimno je zabavno i veselo. Nalazimo se na Splitskoj rivi gdje se iza naših leđa održava manifestacija Splitski litnji koluri, a ja sam u društvu snimatelja gospodina Petra Malbaše. Dobar vam večer. Poštovanje, dobro večer. Evo, vjerujem da se svi naši gledatelji pitaju zašto sam ugostila upravo vas, a razlog tome je što se večeras prije održavanja ove večeri posvećene Mili krajini pustio vaš film. Pa bi bilo najbolje da vi kažete što smo mogli vidjeti. Pa vidite, ja već godinama surađivam sa turističkom zajednicom grada Splita, posebno sa gospođicom Aidom Jukić. Gospodina Milu krajinu poznajem jako dugo. Pratio sam njegov rad, ja sam, ajmo reći, fotograf, snimatelj, dugo godina i na nacionalnoj televiziji već 27 godina. Prošao sam cijeli Domovinski rat. Imam jednu ogromnu ljubav prema svojoj domovini, prema Dalmatinskoj Zagori, jer sam Sinjanin, isto kao što je i Mile Krajina. Mile Krajina je svake godine prisutan na svečanostima, danima Alke Velike Gospe. Čak je i priprema dvije pisme, 300 godina krunjenja Gospe Sinjske i 300 godina Sinjske Alke. Nažalost, to nije izveo. I žao mi je dok je bio živ što nisam napravio jedan pravi dokumentarni film o njemu. Gledao sam preko i Googla i YouTube-a, jako malo materijala ima o njemu, a on je u toj, ajmo reći, glazbenoj produkciji bio jedna velika legenda. I drago mi je šta ne slučajno se nalazim večeras ovdje, jer ovaj projekat gospođice Aide Jukić, gdje ona prepoznala njegovu energiju, taj patriotizam i tu jednu silnu ljubav prema domovini, gdje je on u svojoj uniformi, kako kažu, koja je teška 14 kg i sa svojim guslama, on je arhivira našu najnoviju povijest, ali puno, puno i ranije. Jer, eto, hvala Bogu, ipak je on doživio lipe godine, 91 godinu.
ali nikad nije zaboravio svoj kraj, svoju Dalmatinsku Zagoru. Kakve su prve reakcije na film koji se tu pustio danas na Splitskoj rivi? Jeste li osjetili da je ljudima drago što mogu vidjeti barem djelić onoga što je bilo prošle godine ovdje na ovoj manifestaciji? Pa vidite ovdje u ovom šušuru, kako Dalmatinci kažu, teško je nekako skrenuti pozornost jer je to mali monitor. Tu su događanja koje se događaju uživo i sam ovaj monitor, ovaj svjetla, ipak ovaj dokumentarac treba pogledati u miru, u obiteljskom domu ili u nekoj projekciji na malo većem ekranu. Meni je drago što je on zabilježen. Meni je drago što nećemo dozvoliti da se izgubi trag gospodina Mile Krajine, jer uistinu on je zaslužio jednu ovakvu večer, ali opet ponavljam, gospođica Aida Jukić ulaže jednu ogromnu energiju i turistička zajednica, jer pazite, nije ovo lako organizirati. Kao što nije bilo lako ni napraviti ovaj dokumentarac, evo da budem iskren, finalizaciju, ja sam jutros od 7 sati sve do malo prije završava sam finiš ovog dokumentarca. Prema tome, sve u životu što radite, ako nemate veliku ljubav, neće biti velikog uspjeha. I ovaj tim, imam osjećaj kao da Mile Krajina sada gori sluša svoga Petra i kaže: Petre, hvala ti što me nisi zaboravio. Smatrate li, evo, baš na tom nekakvom tragu da ova večer treba postati tradicionalna baš ovdje u sklopu splitskih letnjih kolura? Pa naravno, pa evo vidite, ja dolazim iz Sinja, iz Cetinske krajine, 30 km od Splita, pa mislim da serijal Velo misto i Malo misto uopće ne bi ni postojao da nije bilo Vlaja. Žao mi je što su ukinuli Reru, našu feratu, ona bi bila danas turistička atrakcija. Ali mi koji radimo u filmskoj produkciji nećemo dozvoliti da neki ljudi koji su ostali debeli trag, da li u Splitu ili Dalmatinskoj Zagori, tu iza klisa, da budu zaboravljeni. Prema tome, mislim da Split bez Vlaja bio bi sasvim drugačiji. I nismo mi slučajno ovdje, niti sam ja slučajno radio ovaj film, niti vi slučajno pričate sa mnom o Mili Krajini. I nije sasvim slučajno da uvijek nosite svoj aparat sa sobom. Pa naravno, ono što nije zabilježeno kao da nije ni bilo, a to vaš kolega snimate vrlo dobro zna. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Evo, kao što sam i gospođa Aidi rekla, stvarno u jednom ugodnom društvu vrijeme jako brzo leti. Hvala što ste bili gost Mreže TV. Hvala vama. Dragi gledatelji, toliko sa Splitske rive. Nadam se da se vidimo uskoro, a do tada vas pozdravljam iz Splita. Antonija ispred kamere i Toni iza kamere. Hvala lijepo, Antonija, i tebi, kolegu, i naravno tom sugovorniku. Jedna priča iz Splita, iz Sinja. Vrijeme je da nastavimo s pričama, s gradovima na S. To je definitivno i grad Sisak, grad kojeg od nedavno ukrašavaju i murali. Umjetnici iz Meksika, Urugvaja, Austrije, ali i Hrvatske ostavili su i ove godine u Sisku svoj trag. Muralima oslikanima u sklopu drugog Sisačkog festivala ulične umjetnosti ove je godine ukrašeno 7 pročelja ili zidova. Specifičnost je i ovog festivala, dakle cjelokupnog festivala, ali i ovogodišnjeg izdanja, upravo taj specifičan izbor lokacija unutar javnog prostora grada i samim time specifičan izbor umjetnika koje onda mi, s obzirom na lokacije koje odaberemo, zovemo. A na poziv su se odazvali umjetnici iz cijelog svijeta. Tako je onda i ove godine sudjelovao urugvajski kolektiv Kolektivo Likvado i urugvajski umjetnik Alfa Alfa. Umjetnik iz Meksika, Farid Rueda, poznata, dakle, street art umjetnica Marina Mesar koja djeluje pod umjetničkim imenom Oko. Imali smo ove godine zagrebačkog umjetnika Čeza, umjetnika koji inače dolazi iz Rijeke, ali sad djeluje u Berlinu, Ivana Blažetića sa umjetničkim imenom Šumski. Također smo imali gosta festivala Robina Abramovića koji je ove godine u sklopu festivala obnovio mural koji je bio oštećen i uništen iz prošlogodišnjeg izdanja festivala i ponovno smo ove godine nastavili tu suradnju sa Sisačkim kolektivom koji je realizirao mural na kazalištu 21. Novonastali murali uvrstili su Sisak u središte interesa hrvatske ulične umjetnosti, ali i na mapu važnih street destinacija. Sve zajedno nastalo 17 murala prošle godine i ove godine, a meni je najupečatljiviji sigurno
mural Farida Rueda koji je nastao ove godine, koji se zove Totem, a prikazuje tri životinje jedno iznad druge u fantastičnom južnoameričkom koloritu. Bijeli zidovi, nijemi narod, smatram tu izjavu doista izuzetno važnom, zato što su izuzetna važnost i utjecaj ovih radova, učinkovitost ovih radova je upravo taj element javnog prostora. Dakle, zato što oni komuniciraju sa cjelokupnim javnim prostorom svakog grada u kojem se nalaze, a grad Sisak je upravo zbog toga specifičan, zato što su sve te fasade iz 70-ih, 80-ih godina do sada ostale intaktne, netaknute, oronule. I u pravilu što nama daje priliku da i s jedne strane biramo točno specifične lokacije sa željom stvaranja tih pojedinih ruta ulične umjetnosti, ali i s druge strane da im damo taj jedan novi identitet i potaknemo ljude da uživaju umjetnosti, evo, prolazeći ovim svojim svakodnevnim rutama kojima inače šetaju gradom. Organizatorice najavljuju kako je mapa svih završenih dijela u pripremi, u tiskanom i u digitalnom izdanju, kao i kako će treći reting okupiti samo umjetnice. Nažalost, murali se i uništavaju, evo od lani do ove godine uništen je jedan, no sad će on biti, on je i obnovljen, pa će biti i malo i pod zaštitom. Da, radi se o muralu pod nazivom Soul, kojega je napravio austrijski umjetnik Robin Abramović, koji inače živi u Leipzigu, koji je uništen zbog različitih, ne znam, političkih previranja. Međutim, da, obnovili smo ga ove godine i ove godine je veći nego što je bio i inspiriran je zapravo brazilskom reklamnom kampanjom za portal posvećen ženama. I predstavlja upravo to, predstavlja tu veliku žensku snagu koja je tolika da je sposobna promijeniti jedan snažan muški lik u ženu. Murali su, dakle, postoje od paleolitske umjetnosti, dakle oni postoje od kad postoji čovjekova potreba za ostavljanjem svog traga bilo gdje na bilo kojoj površini. Dakle, očito je ta potreba za oslikavanjem u ovom slučaju zidnih površina, dakle, otkad i postoji sama ta ljudska svijest i da ostavi bilo kakav trag svoje egzistencije u svijetu. Pa tako i ova, međutim, koliko i dobivamo ove upite od svih ljudi, dakle, zašto, kako, šta jesu murali, kako funkcioniraju, dakle, nije festival ulične umjetnosti ili street art festival ništa novo u svijetu, dakle, oni već imaju svoju veliku tradiciju, osobito u ovim većim metropolama. Zato i jesmo pristupili s tim jednim specifičnim konceptom za grad Sisak, da ne ponavljamo neke formule koje su već bile prisutne, već da ih reinterpretiramo, koristimo ono što je kod takvog oblika street art festivala pozitivno, ali da opet to interpretiramo i prilagodimo ovoj lokalnoj situaciji grada Siska i zato izovemo ljude, barem u ova prva dva izdanja koji imaju to iskustvo rada sa muralima velikih dimenzija. Nadam se da su vas ovi murali oduševili koliko i mene. Idemo još malo do naših dalmatinskih gradova, do naših reportera. Vrijeme da se ponovno uključimo u Zadar, do našeg Damira koji se nalazi u Arheološkom muzeju. Damire, je li izložba već otvorena? Jesu rekli što? Poštovani gledatelji, dobroveče. Evo nas u drugom javljanju iz Arheološkog muzeja u Zadru. Prije nekih 30 minuta ovdje je otvorena izložba U temeljima grada. O kakvoj izložbi je točno riječ, reći će nam ravnatelj. To jest, on će nam reći o važnosti ove izložbe. Zbog čega je ova izložba važna za Arheološki muzej i za sam grad Zadar? Pa izložba prikazuje nalaze iz vremena starih Liburna koji su živjeli na prostor Zadarskog poluotoka prije antičkog grada, znači prije Adera. I zanimljivo je stoga jer prikazuje materijal koji Arheološki muzej prikupljao cijela desetljeća tijekom zaštitnih arheoloških istraživanja i pokazuje u stvari važnost tih istraživanja. Jer da Arheološki muzej Zadar nije pristupio tim istraživanjima, ta građa bi nepovratno prilikom građevinskih radova bila izgubljena. Za prošlost Zadra izgubili bismo stvari puno podataka koji nas upoznaju i osvjetljuju nam to razdoblje. Tko je radio na izložbi? Dvije su autorice. Dvije autorice. Radila je kolegica Natalija Čondić, viša kustosica, i kolegica Morana Vuković, kustosica Arheološkog muzeja Zadar, i naravno njihovi suradnici, kolege i iz
dokumentacijskog odjela, s konzervatorskog odjela, muzeja i vanjski suradnici. Evo, hvala vam puno. Mi ćemo sad do autorica otići. Gospođo Natalija, tko su bili Liburni? Pa eto, Liburni su bili jedan od naroda koji je u željezno doba kroz cijelo prvo tisućeće prije nove ere nastanjivao područje između Raše i Krke. To područje nazivamo Liburnijom. Dan danas se to ime zna ponavljati u nekim svakodnevnim životnim prilikama. Međutim, možda malo ljudi ipak zna o tome ko su bili Liburni, neovisno o tome što je njihovo ime ostalo poznato i prepoznato. To je jedan željeznodobni narod koji je zapravo živio na jedan jednak način kao niz drugih naroda koji su nastanjivali istočnu i zapadnu obalu Jadrana i koji su se formirali kroz cijelo željezno doba, znači između 9. i 1. stoljeća prije Krista, i u principu imali vrlo sličnu materijalnu kulturu baziranu na istim temeljima, mada međusobno ipak dovoljno različito da govorimo o različitim narodima i različitim materijalnim kulturama. Znači, oni nisu bili Iliri? Oni nisu bili Iliri. Iliri su bili u njihovom neposrednom susjedstvu, više prema istoku i sjeveroistoku Balkanskog, ajmo reći, poluotoka. Dugo vremena se smatralo da su Liburni bili Iliri, međutim, uglavnom, najviše na bazi njihovog jezika, ono što se može znati o tome, pokazalo se da zapravo oni ne spadaju u ilirsku jezičnu skupinu, niti njihova materijalna kultura toliko liči ilirskoj. Iako je sve to zaista prilično nalik, ali ipak određene razlike postoje. Evo, Morana, koncepcija same izložbe, što posjetitelji mogu vidjeti? Pa evo, izložba je koncipirana tako da su postavljena 14 plakata, od njih je 7 sa tekstovima kojima obrađujemo teme, dakle Jadran i Zadar u željezno doba. Obrađujemo arheološka istraživanja koja su zapravo iznjedrila materijal koji je prikazan na ovoj izložbi. Također govorimo o Liburnima kao nositeljima te željeznodobne kulture, te prikazujemo i njihovu materijalnu ostavštinu. Na ostalim preostalim plakatima prikazujemo taj importirani uvozni materijal koji su Liburni, dakle, diljem Sredozemlja zapravo uvozili na područje Liburnije. U vitrinama je prikazan upravo taj materijal, isto kao i liburnska domaća kultura. Od svih artefakta koji su izloženi, koji je možda najvrijedniji, što nam on govori? Pa zapravo oni su svi na jedan način jednako vrijedni iz razloga što nam govore o slici života u tog doba. Možemo izdvojiti neke osobito lijepe primjerke uzne keramike, osobito kvalitetne komade, recimo uzne grčke ili helenističke keramike. Vrlo vrijedni, recimo za kontekst Zadra su nalazi iz dvaju liburnskih grobova koji su pronađeni u samom centru grada, što je relativno neobično, ljudi to možda i ne znaju. Dakle, imate dva ukopa iz 9. i 8. stoljeća prije nove ere na području današnje rimske bazilike na poljani Pape Ivana Pavla i na Šetnici, što je sami strogi centar grada. To je već onomad bilo liburnsko groblje koje je bilo nešto malo izvan granica samoga naselja. To je dakle važno kontekstualno. Svi drugi nalazi su, kažem, u kategoriji slične kulturne, kulturološke, arheološke vrijednosti uz poneke ljepše, ajmo reći, ulomke koji su zaista onako čak neki senzacionalno lijepi, barem nama. Eto, mi smo bili jako zadovoljni. Do kada izložba ostaje otvorena? Pa evo, bit će otvorena tijekom ljeta i dijelom jeseni, a vidjet ćemo po, dakle, intenzitetu dolazaka. Vjerovatno će biti otvorena tijekom jeseni zbog školske djece za koje je izuzetno zapravo važno. Evo, hvala vam puno na vašem vremenu. Dragi gledatelji, nadam se da ste nešto i naučili. Ako ste u blizini Zadra, svakako posjetite Arheološki muzej. Vidite, ovdje ima dosta izložbi, ima stalnog postava, a i trenutno je izložba u tijeku koja je otvorena upravo večeras. Hvala lijepa, odlična pozivnica od našeg Damira iz Zadra. Ja vas pozivam, poštovani gledatelji, da se dalje družite s nama u Ljetu u mreži. Nakon reklama večeras vas pitam što vi mislite o noćnom kupanju. Je li to nešto, odnosno jedna uspomena iz mladosti? Ja se osobno ne sjećam kad sam se zadnji put kupala u moru da je bila noć, ali možda netko od vas to upravo prakticira. Više o svemu, naravno, nakon reklama. Eto nas natrag k vama, poštovani gledatelji i gledateljice, na 0800 266 266. Večeras vas pitam što vi mislite o noćnom kupanju, koliko je ono praktično, romantično, čarobno, lijepo i zabavno. Kada ste se zadnji put okupali, da vas je osvjetljavao mjesec, zovite nas na naš besplatan broj telefona, a dok vi zovete, idemo poslušati malo dobre glazbe.
Ma pusti da ti sviram, duša gine od tišine. I ne boj se buke, to što svira to su ruke. Jutros si zaboravio sve što te držalo skupa. Ovaj dan što na prozor lupa nije tvoj. Nije tvoj. Oko tebe šute stvari, tvoj krevet i stol te njeno gledaju. Sa zidova vise trice, tek da te grubo sjećaju. U sjenama tih vremenama, tih vremena slutiš prevaru i izdaju. Duša gine od tišine. I ne boj se buke, to što svira to su ruke. Ma pusti da ti svira, duša gine od tišine. I ne boj se buke, to što svira, to su ruke. Oko tebe šute stvari, tvoj krevet i stol te njemu gledaju. Sa zidova vise trice, tek da te grubo sjećaju. U sjenama tih vremenama, tih vremena sluti prevaru i izdaju. Duša gine od tišine. I ne boj se buke, to što svira to su ruke. Pa pusti da ti svira, duša gine od tišine. I ne boj se buke, to što svira, to su ruke. Ma pusti da ti sviram, duša gine od tišine. I ne boj se buke, to što svira to su ruke. Ma pusti da ti svira, duša gine od tišine. I ne boj se buke, to što svira, to su ruke.
Naišla sam na ovu pjesmu večeras od Ljetnog kina i svakako sam ih htjela podijeliti s vama. A od vas očekujem na besplatan broj telefona 0800-266-266 da podijelite sa mnom svoje mišljenje, svoj stav o noćnom kupanju. Imate li možda kakvu prekrasnu uspomenu ili neku uspomenu zbog koje ste odlučili više nikad ne ići na noćno kupanje? Otkriću večeras od prvog gledatelja ili gledateljice. Dobar večer, odakle nas zovete? Dobro večer. Dobro večer. Zovem od Siska. Iz Siska zovete? Da. Jeste pogledali ove murale koje smo imali malo prije u emisiji, koje su sada u Sisku? Pa evo, sad sam došao u kuću, nije bilo nešto, sam vani radio, pa eto vidim, pa da se malo uključim u razgovor. Može, dogovoreno. Recite mi, molim vas, vaše iskustva s noćnim kupanjem. Pa to je nešto fenomenalno, neko doživlje fino. Izjednačena temperatura vode, zraka, druženje. Bilo nas je više na tom noćnom kupanju, razno razne igrice za frekancije i troštiljanje i tako. A onda možete li nam otkriti lokaciju gdje je bilo to noćno kupanje o kojem pričate? Pa oko Novalje. Postoje li neke nespretnosti koje jednostavno mogu se dogoditi upravo zato što nema dovoljno osvjetljenja ili možda ima? Pa šta znam, nama se nije ništa dogodilo, ali uvijek postoji mogućnost da se nešto dogodi nesmotreno. Koje su posebne čari plivanja u mraku? Postoje ljudi koji recimo ne vole uopće ići u duboku vodu jer ne vide što se događa u dubinama. Po vama, koje su neke prednosti noćnog kupanja? To što ne vidite ništa oko sebe ili kako? Pa šta se mora vidjeti oko sebe, dovoljno je društvo koje je s tobom i da se zabavite, a okolina nije uopće bitna šta se oko vas događa. Prakticirate li često noćno kupanje? Pa kad sam na moru, nisam uvijek na moru, kad sam odem tamo dok jesam, onda prakticiram normalno. Hvala vam lijepa. Recite mi, molim vas, još hoćete li ići ove godine isto onda u Novalju? Ne znam, u Novalja ili Zadar, Biograd, ne znam, negdje ću ići. Onda lijepo uživajte i naravno lijepo se okupajte i uživajte u noćnom kupanju. Hvala vam lijepo na vašem pozivu. Mi ćemo se još malo podružiti uz glazbu i čekat ćemo vaš sljedeći poziv da vidimo što još netko od vas ima za reći na temu noćnog kupanja. Početka ovog svijeta mi se samo vrtimo u krug, gdje je sjever, a gdje jug, ko zna. Neka bljeda silueta vodilja neostvarenog sna još nije ugasla. Putujem, nema stajanja, one ko ide sa mnom neka me na putu sustigne, a drugo sve stvar je sudbine. Putujem, nema stanica pada, jer želim barem puni krug oko mjeseca i ko zna da putu. Za početak, kome smeta moja malo razigrana čud, neka se izgubi uz put. I za one što ne vide da se sreća prostire posvud, ja pjevam uzalud, putujem, nema stajanja. Poštovani gledatelji, hvala vam što ste bili s nama, što ste se družili večeras u Ljetu u mreži. Ponedjeljak je, što znači da imamo cijeli tjedan ispred nas da od 20.30 do 22 sata budete u najboljem društvu, našim javljanjima uživo i naravno uz vrlo zanimljive goste. Hvala vam još jednom od cijele ekipe Mreže TV. Lijepi vam pozdrav i ostanite naravno i dalje uz naš program.